Dobro večer i dobro nam došli. Zahvaljujem svima koji ste odvojili vaš dio vašeg vremena da ga zajednički ovdje podijelimo. Na prvoj u nizu tribina koja je posvećena ženama braniteljicama. Na početku najavimo da ova prva tribina u mjesecu ožujku, 4. ožujka, neposredno prije 8. ožujka Međunarodnog dana žena, posvećena je ženama braniteljicama pod naslovom Više od 2 tjedna braniteljice grada Zagreba. Zašto više od 2 tjedna? To ćete saznati u toku ove našeg predavanja i naše diskusije. Pa ću odmah najaviti i slijednu tribinu koja će se održati u mjesecu svibnju, 9. svibnja pod nazivom Mi pamtimo, vi zaboravljate. I treća tribina u listopadu, 9. listopada, poklonimo se onima boljima od nas. Kao što smo i najavili na tiskovnoj konferenciji, naš ciklus tribina bavit će se ženama, braniteljicama, njihovim statusom, rodnom osviješćenošću, usmenim povijestima i vidljivosti njihovih priča u odnosu na povijesni, sociološki, pravni i društveni aspekt. Naziv tribine, evo sad ću vam ga i otkriti, prolazi iz činjenice da su žene u Domovinskom ratu sudjelovale više od 2 tjedna i češće od muškaraca do kraja rata. A danas se to zaboravlja uz njihovu potpunu nevidljivost u svakodnevnom javnom životu, zakonima, statistici, što doprinosi neravnopravnom vrednovanju njihovog sudjelovanja u Domovinskom ratu i izostanak satisfakcije koja prolazi iz te činjenice. Ovu tribinu smo javno obznanili, uputili smo i određene pozivnice od predsjednika Vlade, predsjednika Sabora, gradu Zagrebu, gradskoj skupštini. Nažalost, neki nisu bili spriječeni, pa kako smo službeno uputili poziv, dobili smo i službeni odgovor, pa kako to kultura i red nalaže, mi ćemo vam sada i pročitati kako smo dobili odgovor na naš poziv. Republika Hrvatska, Ured predsjednika. U ime predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Ive Josipovića, zahvaljujem na vašem pozivu u kojem izvješćujete o organiziranju i održavanju tribine Više od 2 tjedna braniteljice grada Zagreba 8. ožujka 2014. u Zagrebu. Zahvaljujući na pozivu obavještavam vas da predsjednik zbog ranije dogovorenih i neodgodivih državničkih obveza nije nažalost u mogućnosti osobno se odazvati. Zbog nemogućnosti odziva i dolaska predstavnika Ureda predsjednika Republike Hrvatske na tribinu, primite srdačne pozdrave i želje za uspješno održavanje skupa posvećenog proslavi Međunarodnog dana žena. U sjećanje na sve žene koje su svojom istaknutom borbom za slobodu i pravdu pridonijele poboljšanju životnih uvjeta i ravnopravnijem položaju žena u svijetu, predsjednik Republike Hrvatske srdačno pozdravlja i čestita Dan žena. Sljedeći dopis smo dobili od predsjednika Sabora, gospodine Leke Josipa. Poštovani, ispričavamo se što ne možemo biti prisutni tribini osobno ili putem izaslanika jer je poziv došao u vrlo kratkom roku. Uz najljepše želje braniteljicama želimo vam puno sreće i uspjeha u radu na tribini. Predsjednik Hrvatskog sabora Josip Leko. Ispred Gradske skupštine grada Zagreba obratila nam se gospođa Jelena Pavić-Vukičević jednim kratkim dopisom gdje kaže da nije u stanju, odnosno mogućnosti odazvati se pozivu jer u istom terminu već ima ranije preuzete obveze. Zahvaljujem se na pozivu i srdačno vas pozdravljam. Ima još ovdje prisutnih gostiju, sva sreća, drago nam i pozdravljamo ih, pa ću ih ovdje i imenom navesti, a kasnije ću ih i zamoliti vrlo kratko da evo, ako su spremni i ako žele, i upute koju pozdravnu riječ o ovom skupu i ovoj tribini. Potpredsjednica Skupštine grada Zagreba Vesna Sudar, izaslanica Gradskog ureda za branitelje gradonačelnika grada Vesna Čavka, predsjednik Udruge veterana 91. profesor Alen Bartoš, predsjednik HVIDRE Črnomerec Renato Šelj, HVIDRA grada Zagreba Suknaić Milena, gospodin Alen Ostojić, predsjednik organizacije HSLS i zastupnik u Skupštini grada, Vladimir Šikić, predsjednik koordinacije braniteljskih udruga grada, i na kraju ću vam još pročitati kao završetak
tribine. Neću ga u ovom momentu jer je toliko sukusno dao jedan pregled stanja, pa evo, ostavit ćemo to za završetak tribine. Ja mislim da će to biti jako lijepa prilika da se taj jedan pozdravni govor o ovoj tribini pročita na završetku ove prve tribine u nizu. Sada bismo odmah krenuli sa ovom tribinom, držeći se određenog vremenskog rasporeda, pa zamolim lijepo goste koje sam ovdje spomenuo, da li imaju koju pozdravnu riječ, evo ja ću ih zamoliti vrlo kratko. Hvala lijepo, prije svega pozdrav damama, a onda naravno i kolegama. U ozračju, kako je to rekao uvodničar naš Dana žena, dopustite mi samo nekoliko riječi, ne toliko kao gradski zastupnik, nego kao dragovoljac Domovinskog rata od 1991. godine i sve pohvale organizatorima doista na naslovu ove tribine. Puno naših kolegica braniteljica je bilo u Domovinskom ratu. Meni je drago da ovdje vidim zapovjednika Čavića, zapovjednika 145. brigade, za kojeg sasvim sigurno vjerujem da će imati što reći o sudionicama u Domovinskom ratu. A evo, pozdravljam i kolegu Bernardića koji nam se priključuje. Želim samo jednu stvar reći. Puno je nas prošao Domovinski rat, ali bila je jedna velika nepravda da Gradska skupština proteklih 20 godina nije imala ustrojeno povjerenstvo za branitelje. Upravo kao dragovoljac Domovinskog rata i kao gradski zastupnik inicirao sam formiranje povjerenstva za braniteljima. Drago mi je da je kolega Bernardić tada bio predsjednik Gradske skupštine koji je tu inicijativu prihvatio. Realizirali smo je zajedno i evo danas u novom sazivu imamo povjerenstvo za branitelje i pozivam sve braniteljice da nam se također u radu Povjerenstva za branitelje javi i da zajedno razvijamo ovu kulturu sjećanja i pamćenja, kako ste lijepo rekli. Nažalost, moram konstatirati da je bilo i puno naših kolegica i kolega koji su proveli manje od 2 tjedna u Domovinskom ratu i koji su poginuli i položili živote na oltar domovine, pa možda bi bilo dobro da ipak krenemo sa jednom minutom sjećanja na sve njih. Pa vas, evo, ja pozivam, uzivam tu slobodu da odamo minutu počasti svim poginulima. Neka im je večna hvala i slava. Hvala. Izvolite. Pozdravljam sve prisutne iz koordinacije braniteljskih udruga grada Zagreba, inače bojnik u mirovini. Koliko vam to znači, izuzetno mi čast da mogu pozdraviti svoje ratne kolegice i nadam se da ćemo se malo bolje i čvršće povezati. Došlo su neka teška vremena gdje stvarno moramo biti svi zajedno. Hvala vam lijepo. Hvala, ovo je bilo stvarno kratko i sadika. Evo, gospođa će, izvolite. Pozdravljam skup, žao mi je što vas je tako malo, jer mislim da je više žena bilo koje zaslužuju da dođu i da čuju i o sebi i pohvalu i da vam se zahvalim. Moje 2 kolegice su ovdje. Evo, to vam je emotivno. Hvala vam lijepa što to organizirate i svaki put ću se odazvati. Evo, dužnost mi, ako sam sve lijepo ovdje iznio, da još i kažem da u međuvremenu je gospodin Bernardić ušao unutra, pa evo, dopuštamo i njemu da se obrati skupu ako ima potrebu. Pa evo, prije svega dobro večer, odnosno dobar dan, hvala vam i na pozivu. Kolega Ostojić mi je dao i šlagvort. To je čisto bio onaj nužan korak koji smo kao odgovorni ljudi morali napraviti kroz osnivanje povjerenstva za branitelje. Ja bih ovim putem zahvalio svim ženama, žrtvama, majkama, udovicama koje su otrpile veliku žrtvu u Domovinskom ratu. Povijest je takva da obično bitke pišu povijest. No ono što se događa kad s jedne strane inducira se velika mržnja, velika agresija i velika jedna negativna energija, s druge strane inducira ono najbolje ljudima. Veliku ljubav, veliko zajedništvo, veliku solidarnost i to je nešto što je proizveo i Domovinski rat i hrabre žene koje su na sve načine branile ovu zemlju u svim različitim ulogima. Još jednom hvala na tome i sjećanje i pamćenje je nešto što ne samo da danas trebamo obilježavati, nego sjećanje i pamćenje je nešto što trebamo pretvoriti u onaj kreativni rad i kreativni izričaj
kako bi te prave vrijednosti koje uvijek iznova susrećemo u borbi za život, branjenju doma, to je jednostavno to je solidarnost, pomaganje, ljubav, uvijek iznosili na površinu. Samo kad smo bili zajedno, bili smo uspješni i nadam se da jedino na taj način možemo nastaviti djelovati. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Krećemo sa prvom temom današnje tribine. To je uvod u temu kultura sjećanja i pamćenja. Naš govornik bit će Veljko Vičević, pa ću vam ukratko ga i predstaviti. Pukovnik u miru, diplomirani politolog, ratni vojni invalid, časnik Hrvatske vojske, zapovjednik 148. brigade Hrvatske vojske, 95. 97. Zapovjedno stožerna škola Hrvatske vojske, osposobljavanje za visoke časnike generale Hrvatske vojske, godina 2009-2010. Centar za mirovne studije, predsjednik suda časti HVIDRE, znači Hrvatskih vojnih invalida Domovinskog rata, 2001. osnivač i direktor organizacije ISPIT, udruge neprofitne za organizaciju, informatizaciju, savjete i tehničku pomoć udrugama i organizacijama s težištem na tehničku pomoć i izobrazbu za branitelje i braniteljske udruge i organizaciju. Evo i naš sportaš, reli vozač, evo stolnom tenisu i natjecateljski se time čovjek bavi, a naravno ono što je sve ostalo, to ćemo staviti malo ispod tepiha za sada. Pa evo, cilj, motivi, kratko o temi kao projektu, gospodin Veljko Vičević. Hvala lijepo. Još jednom pozdravljam sve prisutne, naročito braniteljice. Drago mi je što imam priliku pokušati uvesti vas u pojam sjećanja i pamćenja. U svom izlaganju držat ću se samo dostignuća i postignuća koja su se desila na teritoriju Republike Hrvatske krajem prošlog stoljeća i početkom 2000. godina. Dakle, u Hrvatskoj društvene i humanističke znanosti u drugoj polovini 20. stoljeća u velikoj mjeri svoje istraživanja posvetili problematiziranju fenomena sjećanja i pamćenja. Pokazalo se da ti konstrukti, kako individualnog, odnosno kolektivnog sjećanja, tako individualnog i kolektivnog pamćenja, na zanimljiv i slojevit način upućuju na složen odnos iskustva pojedinaca i zajednice prema osmišljavanju njihove prošlosti. Sagledavajući složenost fenomena sjećanja i pamćenja, vidljivo je da je riječ o polju na kojem se križaju različite discipline, pa tako u sociologiju, antropologiju, etnologiju, književnu teoriju i druge, veliki istraživački prinos tim pojmovima dala je i sama povijest. Individualno sjećanje razumijevamo kao obnavljanje predodžbe o prošlome u svijesti, a individualno pamćenje kao psihološki proces usvajanja i zadržavanja novih sadržaja. Pod kolektivnim sjećanjem moguće je pak podrazumijevati uspomene određene zajednice, dok kolektivno pamćenje označava i usmjeravajući rad na njima. Teorijski su također posebno elaborirani pojam kolektivnog pamćenja, pri čemu se ukazivalo na njegovu društvenu konstrukciju. Zatim kulturnog pamćenja kao prijenosa kolektivnog pamćenja s generacije na generaciju u svrhu rekonstrukcije identiteta neke zajednice. Dok se istraživački napor usmjeravao na otkrivanju sjećanja primjerice marginaliziranih skupina te propitivanju njihovog mjesta u kulturnom pamćenju neke zajednice, uz spomenute središnje koncepte koristi se i niz izvedenih pojmova poput protusjećanja, konkurentskih sjećanja, politike sjećanja, zaborava, kulture sjećanja, kulture pamćenja, kao i čitav niz s time povezanih istraživanja. Organizirano društveno pamćenje nije prosto skladištenje iskustva iz prošlosti. Njegova važna funkcija je i strukturiranje rezultata kojima grupa određuje vlastiti odnos prema svijetu i samoj sebi. Pamćenje sklapa selektivne sadržaje prošlosti u smisaoni poredak. Uspostavlja sklad u prihvaćanju i tumačenju svijeta, ali ne samo čuvanjem određenih sadržaja, već i zaboravom drugih. Umijeće pamćenja često se naziva mnemotehnikom.
Govoreći u žargonu moderne mnemologije, kolektivno pamćenje čini niz praktičnih obrazaca i kulturnih sadržaja koje ljudi uče da bi ih dekodirali i konvertirali u svoj osobni identitet. Sociološki rečeno, riječ je o društveno integriranoj viziji prošlosti koju pojedinci na različit, ali ipak sličan način tumače i mijenjaju u samoviđenju sebe i svoje grupe. Kolektivno pamćenje kao integracija različitih osobnih prošlosti u jednu zajedničku prošlost konstituira se u napetosti između službene politike, sjećanja i osobnih sjećanja. Svakodnevno je prisutno mnoštvo raznih slika prošlosti, paralelnih i konkurentnih. Unutar tog sklopa dominiraju slike prošlosti koje nameću vladajuće strukture. Postoji veza između organizacije kolektivnog pamćenja i konstrukcije identiteta. Identitet se sve više oslanja i počiva na priznatom pamćenju. Za vježbanje pamćenja potrebno je između ostalog oblikovanje poticajnih asocijativnih slika kako bi se bolje zapamtio potrebni sadržaj, što upućuje na zaključak da su slike, shvaćeno u širem smislu, nosivi dio fenomena sjećanja i pamćenja. Postoji čitav niz drugih mjesta, medija i praksi pamćenja, kao što su književnost, novine, historiografija, udžbenici, fotografije, arhivi, muzeji, groblja, ceremonije, komemoracije, praznici, spomenici i drugo. Nakon 2000. godine, u stvari čistim krajem 90. godina, istraživanja vezana uz sjećanje i pamćenje u gradu Zagrebu i šire posebno su primjenjivana u disciplinama koje se bave određenim aspektima povijesti žena, odnosno rodne problematike. Tako, na primjer, projekt Sjećanje žena na život u socijalizmu, koji je započet 1998. godine, rezultirao je izdavanjem knjige 2004. u Zagrebu pod naslovom Ženski biografski leksikon, dakle Sjećanje žena na život u socijalizmu. Isto tako, imamo objavljivanje ženskih memoarskih zapisa o Drugom svjetskom ratu, te na seminare Sjećanje žena u kulturnom pamćenju, održavane tijekom 2009. godine u organizaciji Centra za ženske studije, koji su ponajviše bavili se sjećanjima žena na iskustvo koncentracijskih logora i preispitivanje mjesta njihovih svjedočanstava u kulturnom pamćenju. Kao povod svima nama za razmišljanje citirao bih češko-francuskog književnika Milana Kunderu, koji kaže: borba protiv vlasti je uistinu borba sjećanja protiv zaborava. Isto tako citat naše književnice i prevoditeljice gospođe Dubravke Ugrešić, koja kaže: politička bitka je u stvari bitka za teritorije kolektivnog pamćenja. I na kraju, svima nama za razmišljanje, jedna moja mala igra riječi: sjetite se i pogledajte, a ne sjetite se kad pogledate. Hvala. Hvala gospodinu Veljku Vičeviću. Evo, čuli smo žene čuvari sjećanja, sva sreća da su nam eto žene čuvari sjećanja. Čuli smo što je pamćenje, čuli smo što je sjećanje. Nastavljamo dalje osobnim svjedočenjem o braniteljicama. Evo, opet sa ove jedne muške strane, pa ću vam sada predstaviti sljedećeg govornika, Brunu Čavića, koji će vam reći nešto o stavu iskustva žena u Domovinskom ratu. Bruno Čavić, pukovnik u miru, zapovjednik 145. brigade Hrvatske vojske, prošao je Hrvatsko vojno učilište Petar Zrinski, zapovjedništvo, stožerna škola Blago Zadro, diploma mirovni studij, predsjednik Udruge domovoljaca Domovinskog rata Republike Hrvatske, grada Zagreba, voditelj projekta izložbe ratnih fotografija Zagreb u Domovinskom ratu 90-92. Svoje iskustvo prenosi u osnovnim školama i gimnazijama grada Zagreba, te niz interaktivnih radionica na temu Domovinskog rata, predstavljanje Zagreba u Domovinskom ratu i dijaspori, Australija, Novi Zeland, Argentina i druge zemlje Europe. Pa evo, molim vas, Bruno, preuzmite.
Hvala lijepa. Dakle, pozdrav svim braniteljicama, ovdje nazočnima i gdje god da su, sa izuzetnim ponosom i pijetetom pozdravljam braniteljice. Mi, dragi branitelji, smo normalna pojava. Dakle, sukladno ovoj najavi, proveo sam 1756 dana u borbenom sektoru, kako ga volimo popularno nazivati, a 2003. godine sam umirovljen kao neperspektivan. Nema sarkazma u tome, nego to su samo činjenice. Dakle, iz svojih ratnih iskustava mogu, vjerujte mi, mogu govoriti o ženama u Domovinskom ratu, o dragovoljkama, o onima koje su bile s nama na prvoj crti bojišnice. Naime, činjenica je da sukladno zakonu koji je bio na snazi 90. 91. i 92. godine nije bila regulirana mobilizacija žena u Domovinski rat, uopće u rat općenito. Dakle, žene su se javljale dragovoljno i stoga su u biti sve dragovoljci. Javljali su se direktno u postrojbe, javljali su se u urede za obranu, tad su se tako zvali, i bile upućivane na bojište. Dakle, tih godina, 91. i 92. godine, značajan broj žena je pristupio Hrvatskoj vojsci i bila je prihvaćena, odnosno raspoređena na razne dužnosti u postrojbama koje su već bile formirane. Kroz Domovinski rat, po nekakvim zadnjim procjenama, dakle, kroz cijeli Domovinski rat prošlo je negdje oko 21.000 žena, što nije mali broj. Zanimljivo je istaknuti sljedeće. Dakle, iako smo po tradiciji nekako društvo patrijarhalne orijentacije, žene su bile prihvaćene kao suborci bez posebnih zadrški i predrasuda. Zaista, najčešća dužnosti koje su obnašale bile su vezane uz sanitet i logistiku, ali da ne bi ispalo samo to da su bile samo u sanitetu i logistici. Bile su raspoređivane i na ostale vojne dužnosti, pa tako i na prvu crtu bojišnice. Moramo pojasniti sljedeće. Dakle, sanitet koji je bio član saniteta, sanitet nije bio negdje smješten tamo u daljini, neka bolnica na kraju sela, nego su bili uglavnom uz prvu crtu bojišta. Hvala njima i Bogu hvala, jer da ih nije bilo, puno bi nas više izginulo. Ovako imali smo odmah sanitetsku skrb, odmah skoro nakon ranjavanja, što je spasilo puno ljudi. U tome su se iskazale žene sa izuzetnom hrabrošću. Dakle, tu sam na dijelu vidio izuzetne hrabrosti naših braniteljica, a ako i moderator da vremena, ne znam koliko raspolažemo s njim, ispričalo ih o nekoliko konkretnih situacija s bojišta. Spominjat ću imena, neću koristiti se imenima, prezimenima zbog toga što one u mom sjećanju ostaju kao takve. Spomenuo bih Ines, Dubrovačko bojište, prva crta bojišnice, otišla je na bojište sa 148. brigadom, poslije je nastavilo u 145. Prva crta bojišta cijelo vrijeme skoro. Po dolasku, odnosno po razvojačenju, bavi se sobom, na koji način. Ima nekoliko bolesti, uglavnom žena je bolesna. Možda je to odgovor na to zašto nema dovoljno žena u strukturama braniteljskim, pa i općenito u braniteljskoj populaciji. S njom je bila i Sanja. Prva crta bojišta Dubrovnik, u trenutku odmora u selu Mokošica naletio je na nju auto, zadobila je teške ozljede, od njih se nikad oporavila nije i prije nekoliko vremena je umrla. Zvali smo je baka Anđa. Mjesto događanja je obodni kanal kod Novo selo Bosanska Posavina. Već smo bili 7. ili 8. dan u rovovima, svakodnevna borbena djelovanja po našoj liniji, ljudstvo je već bilo stvarno zamorno, umorno, nemogućnost održavanja dovoljnoj mjeri one osobne higijene, svima je bilo isto, nezadovoljstvo zbog smjena na crti i tako dalje. Bio sam u obilasku prve crte, iz rova izlazi Anđa i viče: "Šta je, borci?"
Kuda? Ako mogu ja, možete i vi. Dakle, voljeli smo je kao što čovjek može voljeti svoju majku. Na bliskoj lokaciji, tijekom borbenih djelovanja u intervenciji zbog ranjenika, kreće naše sanitetsko vozilo i po dolasku na prvu crtu bojišnice pogađa ih projektil iz ručnog bacača, koji prolazi kroz prednje vjetrobransko staklo, prolazi između glava vozača i doktora i doktorice koja sjedi, doktorice Gnjidić koja sjedi na zadnjem sjedalu, izlijeće kroz zadnju šajbu van. Što je bitno u tome? To je toliko blizu da se nije stigao ni aktivirati, projektil nije uspio detonirati. Nije otišla doma, nije otišla na bolovanje, nastavila je s nama i Dubrovnik, Dubrovačko bojište razvojačene i danas radi na klinici Rebro. Novigradsko bojište, to će mi ostati u dalekom pamćenju, prevrnuo se oklopni transporter, a zapovjednik je sjedio gore na otvorenom luku, to kažu kad je gore znači izvan transportera je sjedio. I tako kad se prevrnuo, zapovjednik je pao ispod ovoga transportera kojeg je prikliještio. Prikliještio mu je zemlju na prsa, odnosno prsa na zemlju. Odmah je stigla sanitetska ekipa s razloga što su bili smješteni vrlo blizu prve crte bojišnice, u selu Gajinamo se događa, na prostoru koji je bio jako vidljiv od strane neprijatelja, tako da smo imali na neki način i dodatno opterećenje jer smo bili vidljivi, mogla biti otvorena vatra na nas svaki čas. Sestra Renata i ja počeli smo rukama otkopavati zemlju ispod tog tenkiste da bi ga izvukli van. No kako bismo ga oslobodili na kamen, nismo uspjeli izvući, gledao je čovjek u nas, nije ništa mogao govoriti, niti je mogao disati, no njegove su oči govorile sve. Život mu se polako gasio, stigao je tank 4. gardijske i sa sajlom podigao transporter i izvukli smo ga. Sestra Renata je odmah započela sa postupkom oživljavanja, no nažalost bilo je prekasno. Osjećali smo se žalosno, jadno i nemoćno. Ovo je malo zgodnije. U postupku je došla jedna mlada djevojka i raspoređena je na dužnost u inženjerijski vod kao vozač kamiona. Možda je imala kakvih 19 godina. Dečki nisu baš bili duboko uvjereni u to da će ona moći voziti kamion Magirus od 13 tona. No ona je hrabro popela se u kabinu i krenula je. Vozila je nekoliko dana u grdosi od kamiona naprijed natrag, zasipavala materijal, nosila na prvu crtu gdje smo izrađivali zaklone. Nakon nekoliko dana starije kolege, profesionalni vozači, su rekli svaka je čast, skidam joj kapu. I ja isto tako. Živa je zdrava, živi danas u Petrinji. Posebno bih se sa osobitim i dubokim poštivanjem prisjetio Petre Tojčić. Braniteljice s prve crte bojišnice, djelatnice IPD-a Bojne, pravi izdanak svog kraja Kruševa, sivo-plavih očiju, prodornog, a istovremeno toliko toplog pogleda. Žena neupitne hrabrosti i povjerenja, nije bilo branitelja koji pred njom nije otvorio svoju dušu. Razgovarala je sa svakim, znala je slušati, tješiti i bodriti. Svakodnevno je obilazila prvu crtu bojišnice, na svim bojištima gdje je brigada bila. Preživjela je rat da bi kao umirovljena časnica umrla od nekakve atipične leukemije, valjda to isto spada u privilegije. Ali, i kako pjesnik reče, ali nek se sunce malo skrije, nestane sve te čarolije, ona je opet kao prvo,
obično jadno malo drvo. Naime, taj fenomen se događa nama poslije Domovinskog rata pa sve do današnjeg dana. Danas braniteljice u neznatnome broju sudjeluju u upravnim tijelima braniteljskih udruga, kao da smo sve zaboravili, što nam zaista ne služi na čast. Možda je kriv naš mentalitet ili nedorečenost zakona o udrugama, koji tu problematiku za razliku od politike nije regulirao ili nešto drugo, no u svakom slučaju odlična tema za još jednu tribinu, vjerujem da bi se o tome dalo puno raspravljati. Ali u svakom slučaju ovako stanje nije dobro. Mi smo kao udruga formirali klub žena, odnosno žene su formirale klub žena unutar naše udruge. U proljeće 2002. godine okupljaju oko 100-tinjak žena hrvatskih braniteljica grada Zagreba i Zagrebačke županije. Djelovao je aktivno oko 7 godina, ali zbog nemogućnosti dobivanja dostatnih sredstava za provedbu predloženih programa, prestao interes žena za daljnjim djelovanjem. To je djelomično jedan od razloga. Kao najznačajniji programi koji su se predlagali bio je prijedlog sistematskog pregleda žena braniteljica kako bi se utvrdile posebnosti u njihovom psihofizičkom zdravlju u odnosu na ostatak ženske populacije, ali i specifičnosti u odnosu na bolesti koje su propisane listom kojom se utvrđuje tjelesno oštećenje u postupku priznavanja prava na status ratnog vojnog invalida. Nažalost, projekt nije prošao, već su žene pozivane na sistematske preglede samo kao supruge hrvatskih branitelja, što je kod većine njih izazvalo ogorčenje s pravom. Najveći uspjeh koji je postigao klub žena bio je prihvaćanje amandmana na prijedlog zakona o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji, kada je usvojena odredba da se ženi priznaje status dragovoljke ukoliko je u postrojbama Hrvatske vojske provela najmanje 30 dana do 15. siječnja 1991. godine, za razliku od muške populacije koji je taj rok iznosio 3 mjeseca. Sutra je pepelnica, evo ja bi se malo posao pepelom, zaista nismo napravili puno da bi taj klub žena nastavio funkcionirati. Nadam se nakon ovakvih i ovih tribina i uz konsolidaciju udruge koje danas djeluju u gradu Zagrebu, u Hrvatskoj u cjelini, koja se odnosi zapravo na jednu sintagmu, kaže australskog je porijekla, mala bara, puno krokodila. Tako da moramo iznaći načina kako se uhvatiti u koštac sa novonastalim situacijama. Naime, radeći po školama, zaista iz prve ruke mogu reći da zanimanje za Domovinski rat hlapi, nestaje, djeca sve manje i manje znaju o Domovinskom ratu, ne dobivaju dovoljan input izvana od nas starijih, posebno kad razgovaramo o ženama u Domovinskom ratu sa djecom u školama, sa nevjericom gledaju da su žene nosile puške. Stereotip treba zaista promijeniti, sad je vrijeme, jer vrijeme nam ide. Sve smo stariji, bolesniji, ali u svakom slučaju ja ću dati sve od sebe, moji kolege isto tako, da pokrenemo to napokon na novo. Nadam se odazivu, sve konstruktivne prijedloge iznosite, dajte, kritizirajte, činimo nešto. Hvala. Hvala Bruni Čaviću. Evo ja ću kao uvod u sljedeću govornicu reći jedne podatke, čisto da kroz podatke saznate zapravo koliko su to žene zapravo u Domovinskom ratu sudjelovale i pridonosile. 22.732 žene su sudjelovale u Domovinskom ratu, više od jednog mjeseca. 7.944 su dragovoljke,
14.462 su nosioci spomenice Domovinskog rata. 1973 žene je ranjeno, a 766 žena je poginulo. Prema tome, brojke mislim da govore dovoljno i evo nam uvod za našu sljedeću govornicu, a to nam je gospođa Izabela Jakarić-Vonić. Rođena 1987. Govorimo znači o ženi mlađe generacije. U Novoj Gradišci godine 2006. upisala se na Hrvatske studije Sveučilišta u Zagrebu, odjel za povijest, preddiplomski, diplomski studij jednopremetne povijesti, znanstveni smjer, diplomirala je na temu žene u Domovinskom ratu. Završetkom studija u rujnu 2011. stekla je titulu magistra povijesti, a iste godine nastavila je studij, poslijediplomski studij povijesti s temom žene u Domovinskom ratu. Dakle, govorimo o našoj budućoj doktorici, trenutno doktorantici. Pa zato vas pozivam Izabelu Jakarić-Vonić da nam evo u ime žena govori o temi Domovinskog rata i žene. Hvala vam puno. Drage moje žene, žene sudionice ratnih zbivanja nisu nepoznanica u svijetu. Povijest obiluje primjerima žena koje su sudjelovale u raznim sukobima i bitkama, počevši od antike pa sve do današnjih vremena. Vojna povijest puna je primjera, kao što su bile Amazonke ili Ivana Orlanska. Prve žene koje su aktivno sudjelovale u borbama su bile prerušavane u muškarce, jer je to bio jedini način da bi sudjelovale. Dakako, tek u 20. stoljeću postoji više primjera o ženama koje se bore uz bok sa muškarcima. Žene su sudjelovale u gerilskim ratovima, u Vijetnamu, na Cipru, u Argentini. Također, veliki broj žena je sudjelovao i u Drugom svjetskom ratu, gdje raspolažemo sa brojkom od nekih 800.000 žena koje su sudjelovale na strani Crvene armije. Primjerima žena ratnica obiluje i hrvatska povijest, no isto kao i u drugim zemljama, tek od 20. stoljeća o njima imamo više informacija. Znamo da su u vrijeme Drugog svjetskog rata žene se u Hrvatskoj formirale u antifašističku frontu žena. Žene u Domovinskom ratu odigrale su veliku ulogu. Prema podacima Ministarstva obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti, u Domovinskom ratu je sudjelovalo preko 23.000 žena. Taj broj se odnosi na sveukupni broj žena koji je na bilo koji način sudjelovao u ratu, dok se za borbeni sektor navodi broj od 14.194 žene, koji, iako se čini mali u odnosu na broj muškaraca sudionika Domovinskog rata, svakako nije zanemariv. Žene, za razliku od muškarca, nisu morale služiti vojnu obvezu koju su morali muškarci u JNA. Samim time, žena nije imala predznanja o ratu, pravilima ratovanja, niti o bilo čemu vezano uz rat. U Domovinskom ratu poginulo je 8.147 hrvatskih branitelja, od kojih je 123 bilo žena. Na ovom izlaganju predstavit ću vam istraživanje moje magistarske teme Žene u Domovinskom ratu, koji je nastao na osnovu usmene povijesti. Što je pojam usmene povijesti? On vam obuhvaća plansko, pripremljeno i osmišljeno ispitivanje pojedinca o nekome događaju, situaciji ili vremenu u kojima su oni aktivno sudjelovali ili su im svjedočili, te bilježenje izrečenih uspomena na audio ili video vrpcu. Tako zabilježene nepisane priče prepoznate su kao važan izvor za povijesnu rekonstrukciju događaja, pokreta, društvenih struktura i procesa. Izvor koji nam otkriva i osvjetljava njihove skrivene, nigdje zabilježene aspekte i tako nadopunjuje informacije koje smo o njima dobili iz drugih izvora. Intervjui često otkrivaju nepoznate događaje ili nepoznate aspekte poznatih događaja. Bacaju svjetla na neistražena područja svakodnevnice. Zbog toga ne postoje krivi usmeni izvori. Sjećanje nije pasivno skladištenje činjenica, već aktivan proces stvaranja značenja. Specifična korist usmenih izvora leži u promjenama načinjenim u sjećanju. Upravo stoga je usmena povijest iznimno važna u očuvanju sjećanja na Domovinski rat, a pogotovo sjećanja žena koja su onako malo zastupljene.
Žene koje sam ja intervjuirala u svojem radu su uglavnom započele svoj ratni put na bojištu Zapadne Slavonije, a završile su ga najvećom vojno-redarstvenom operacijom Olujom. Žene su bile aktivne u svim poljima, od aktivnog sastava u sklopu raznih brigada, desetina i pukovnija, do saniteta, a na kraju i do prehrane vojnika. Sve su one imale točno određenu zadaću koju su morale izvršiti. Intervjui su se odvijali u dvije faze. U prvoj fazi su žene same davale svoj ratni put, a u drugom dijelu ja sam im postavljala pitanja koja su mene zanimala i koja su mi bila zanimljiva. Odgovor na pitanje zašto su išle u rat glasio je više manje isto. Žene odlaze u rat jer netko napada. Netko ulazi u njihov dom, njihovo dvorište. Netko ubija civile, a njihovi prijatelji, braća, očevi, muževi odlaze na bojište. Što se tiče godišta intervjuiranih žena, možemo ih podijeliti u dvije kategorije. To su bile djevojke od 18 do 29 godina i žene od 36 do 44 godine. Bitno je napomenuti da pripadnice druge kategorije prije odlaska u rat su bile u braku, te su imale djecu koju su ostavile kod kuće da bi pošle u rat. Zašto su otišle? Otišle su radi svog srca. Znači, išle su srcem, išle su braniti svoj dom, svoje dvorište i po cijenu svog života. Jedna gospođa mi je izjavila da je ona otišla u rat zbog ljutnje. Ljutnje na JNA koju smo mi financirali, a ona je tada radila protiv nas. Druga gospođa je rekla da bi mogla napričati priču o patriotizmu, svojoj domovini, ali kada bi se realno vratila u to stanje, u to primarno emotivno stanje koje vas dovodi negdje, to je odluka srca, a ne pameti. Mene je posebno zanimalo kako su dočekale odluku o osamostaljenju Hrvatske, na što su mi rekli da je to bilo jedan od najsretnijih dana u njihovom životu. Jedna gospođa je to usporedila sa rođenjem svoga djeteta. Naravno, u njima se javlja i njihov nacionalni ponos, tako da kod jedne gospođe, osim što se kod nje kao Hrvatice javlja nacionalni ponos, javlja se nacionalni ponos i kod njenog supruga koji je bio Srbin i koji zbog prilika koje se događaju u Hrvatskoj napušta nju i odlazi iz Hrvatske. Zašto i kada za njih počinje rat? Za njih počinje rat kada netko iz njihove uže obitelji odlazi. Za njih počinje rat kada odlazi prvi dečki iz njihove ulice. Jedna gospođa je rekla da je se ovo zauvijek ucrtala ta slika njih sedmorica u trapericama i patikama sa lovačkim puškama odlice. Naravno, intervjuirane žene su u različito vrijeme ušle u vojsku. Njihova prijava u vojsku započinje u ljeto 1991. godine, no tek od rujna i listopada se primaju u vojsku bez ikakvih problema. Sama prijava žena u dragovoljci izazivala je čuđenje. Muškarci nisu znali kamo sa ženama, tako da su ih u početku planirali organizirati u jednu logističku bazu, no nisu uspjeli. U početku je bilo i problema sa pronalaženjem radnog mjesta za žene, no kasnije je sve funkcioniralo. Svaka od intervjuiranih žena u svojoj postrojbi svoju sudbinu je dijelila sa još jednom ili više žena. Bile su okružene muškarcima, no sve navedene žene navode da su im odnosi bili fer i korektni jer su bili ratni prijatelji. Navode da nije bilo razlike između položaja jednog i položaja drugog. Odnosili su se s poštovanjem i sa prijateljstvom. Gospođa jedna mi je navela da je možda čak bila malo privilegirana jer je bila žena među muškarcima. Zato što su se svi jako lijepo ponašali prema njoj. Naravno, bilo je i loših ponašanja od strane muškaraca, ali to nije bilo od njihovih suboraca s kojima su sve dijelili, nego je to bilo uglavnom od nadređenih. Tako je jedna gospođa izjavila da su joj rekle da obuča maskirnu mini suknju i da im kuha kavu u stožeru umjesto da ide na teren što je htjela. Ali naravno, ženama treba skinuti kapu jer su bile strašne. Imale su snagu, imale su psihu. Nije bilo razlike u tome što se je jelo. Što je jedan jeo, to je jeo i drugi. Ako je netko imao cigaretu, rado ju je podijelio sa svima. Držali su ih kao malo vode na dlanu. Muškarci su se odnosili prema ženama s poštovanjem,
Možda se razlog krio u tome što su one na terenu postali i živjeli kao obitelj. Jer sve i jedna intervjuirana žena navodi da ih je smatrala svojom obitelji, te da su jedva čekale da im prođu slobodni dani kako bi ponovno mogli biti zajedno. Veliki problem je bio sa odorama. Znači, s obzirom kako sam već navela, za žene nije bilo predviđeno ratovanje, tako da posprdno su neke moje žene nazivale tu odoru bubetko. Znači, ili su bile prekratke im nogavice, predugački rukavi, preširoke. Također je veliki problem bio i sa čizmama, jer znamo i same da žene imaju mali broj, tako da malih brojeva čizama nije bilo. Uglavnom su dobile rabljene čizme, a tek od prosinca 1991. godine i početkom 1992. dobivale su normalnu uniformu. Žene koje su otišle na bojište, otišle su bile u svojoj odjeći, ali evo kao primjer kako su se muškarci odnosili prema ženama, jedna gospođa je odbila izvršiti zapovjed zato što nije dobila čizme. Naime, bili su popisivali po rovovima kome što treba i ona je već 3 mjeseca provela u svojim starim poderanim tenisicama i tražila je nove čizme. Nakon što je vidjela da je velika većina dobila nove odore, nove čizme koji nisu to ni trebali dobiti, ona se odlučila pobuniti na zapovjed i odbila je otići na teren. Po njoj je došla vojna policija i provela je 5 dana u pritvoru. Tako da ne možemo govoriti o nekakvom drugačijem odnosu prema ženama za razliku od muškaraca. Nakon tih 5 dana ona je dobila svoje čizme i priključila se na terenu, a ona je bila žena na minobacačima, tako da je isto malo posebna mi bila. Znači, problemi sa odorama i čizmama su bili potpuno razumljivi jer do tada nije bilo predviđeno da žena ratuje. Također, s obzirom da nije to bilo predviđeno, žene nisu prošle ni vojnu obuku. I kada sam ih pitala kada je bila vaša vojna obuka, obuka je bila na terenu. Znači, nakon što si već prošao bojište, nakon što si se vratio sa jednog bojišta, pa prije odlaska na drugo bojište. Pripadnici 121. brigade navele su im kako su imali obuku u trajanju od 1 ili 2 dana, ali zahvaljujući nekakvom svom iskustvu, žene su se lakše snašle jer sam imala par žena koje su već bile u kontaktu s oružjem, da li su očevi ili braća bili lovci, pa su znali lakše i sastaviti i rastaviti pušku. 2 gospođe su mi nakon su prešle iz 121. brigade u 5. brigadu i tamo su ponovno morali proći vojnu obuku. Njima je to bilo smiješno jer one su već prošle teren, već su znale pucati, već su znali što trebaju raditi i onda je bilo teško prolaziti obuku jer dođe ti netko i učite strojni korak, učite držanje puške, a moja gospođa je smatrala da to radi bolje od većine muškaraca. Ovo je po njoj u stvari bila profesionalna obuka, jer u jednu ruku nemaš pojma o nekakvim bitnim stvarima, tako da je tu naučila strojni korak, bacanje bombe i sve što profesionalni vojnik mora znati. Meni je posebno bilo zanimljivo pitanje osobne higijene na bojištu. Znači, kao žena, malo više treba higijene, naravno, nego muškarci i onda sam ih pitala kako im je bilo, kako ste se tuširale, kako ste se kupale, da li ste mogli si kosu oprati. I onda je to bilo jako zanimljivih anegdota, tako da je gospođa jedna navela da nije bilo nestašice vode, ali nije bilo tople vode. Tako da je bilo situacija da su razbijali led i topili taj led da bi se ona mogla okupati, a u nemogućnosti da zagrije si led, onda je se prala u Radenskoj. Također imala sam i da su prale kosu u Čarliju, a ispirale u Radenskoj. Također veliki problem je bio i sa opasnošću od raznih bolesti zbog nehigijene. Tako mi je jedna gospođa navela da su se zarazili sa mišjom groznicom jer su dečki koji su bili u drvnari, nakupljali su smeće i to nisu čistili, tako da su došli glodaci i zarazili su se. I onda kada je ona došla, kada bi počistila, onda su naravno dečke rado htjeli pomoći, a koliko su imali dobre odnose, govori to da su za jedan Božić bili poklonili lavor za kupanje.
Ona je također isto istaknula da je veliki problem imala sa WC-om, odlaskom na WC, jer su odore bile jako velike, jako glomazne, sa puno slojeva i trebalo je to sve skinuti da bi mogla obaviti nužda, tako da su uglavnom dečki joj išli u stražu i pomagali joj da ode na WC. Kada su opet išle na teren u akcijama, nije im bilo bitno, u stvari, nekakvi higijenski uvjeti, tada im je bilo bitno samo da si ponesu dovoljno streljiva. Također, znači, gospođe koje su bile u zimi navode da se nisu puno tuširale, jer je bila oštra zima 1991. godine, te da su cijevi već bile sledite, tako da bi se malo obrisale maramicama i to bi bilo sve. Ali također bi jedna gospođa istaknula da se posebnu pažnju muškarci posvećivali svojoj higijeni, upravo iz razloga da se razlikuju od četnika. Posebnu priču o higijeni dobila sam od jedne gospođe koja je provela 4 mjeseca u logoru u Staroj Gradišci. Znači 4 mjeseca bez tople vode, 4 mjeseca u samici, bez komunikacije, bez pranja kose, bez ičega. Puštena je u istoj odjeći u kojoj je zarobljena nakon 4 mjeseca. Pitala sam ih kako danas gledaju na rat i što bi promijenile. Žene smatraju da sve što su učinile tijekom Domovinskog rata, da bi to učinile i svaka žena u tom trenutku i na tom mjestu. Pogađa ih jer sjećanje na Domovinski rat blijedi, kao i zaborav na pokojne prijatelje. Ponosni su na svoje učešće, iako same za sebe govore da su mali kamenčić u mozaiku stvaranja Hrvatske države. Dati dio sebe i ne znati kako će rat završiti je svima na čast i hvalu. Nije toliko ni bitno na kojem su položaju bile, dale su svoj maksimum i to im nitko ne može oduzeti. Gospođa mi je jedna navela da bi voljela da danas ima više prate. Kaže, bojim se da mali ljudi koji su sudjelovali u Domovinskom ratu da se zaboravljaju. Ona kad se sjete 1991. godine osjeća razliku. Sada ima svega u obilju, ali po njoj bolje je bilo 1991. nego sada. Ljudi su onda bili složniji, a sada nitko s nikim. Moje gospođe su ogorčene činjenicom da ljudi danas nemaju od čega živjeti i ljudima koji su profitirali u ratu. Ne vole pričati o ratu jer su doživjeli da se najviše hvale oni koji nisu bili u ratu. Smeta ih izjednačavanje branitelja. Ne mogu se u isti koš staviti branitelji koji su bili na terenu i izloženi svakodnevnim sukobima, te neki koji su držali straže po nečijim rodnim selima. Gospođe moje, boli što se malih ljudi nitko ne sjeti kad su nekakve obljetnice. Nitko ih ne zove i nitko ih ne treba. Smeta ih što su ljudi davali otkaze kako bi mogli ići u rat, kako bi branili svoju domovinu, a sada nemaju gdje raditi jer su tvornice propale. Smeta ih što su ih sada počeli smatrati ratnim zločincima. Jer kako jedna gospođa kaže, uvijek isto boli kada počneš sumnjati i preispitivati svoje motive i pitati se da li su najbolji među nama poginuli. Svaka intervjuirana žena danas ima probleme u životu zbog sudjelovanja u Domovinskom ratu. To su uglavnom zdravstvena i psihička oboljenja, ali i problemi s alkoholizmom, pokušaji samoubojstva i mnogi drugi. Gospođa jednom je doživjela psihički slom na terenu, nakon kojeg se je oporavila i vratila se ponovno na teren, ali danas, znači nakon što je izašla iz vojske, boluje od PTSD-a, ima noćne more, nervozna je, izbjegava ljude. Kaže da je neke stvari iz rata ni danas nisu jasne i upravo to u njoj budi nelagodu. Sretna je da ima svoju djecu koja joj pomažu da prebrodi sve loše trenutke. Ne želi trenutno djeci govoriti što je bilo u ratu. Gospođa
koja je pokušala izvršiti samoubojstvo, također teško priča o ratu, kad se sjeti sjene i krvi do koljena. Boluje od PTSD-a, pati od noćnih mora, tako da je jedne noći sakrila se iza ormara, nije mogla izaći pa su susjedi čuli njezino dovikivanje i pomogli su joj da izađe. Ona se uglavnom ničega ne sjeća, sjeća se samo da su to neopisive noćne more. Druga pak gospođa mi je navela da je najvažnije tijekom rata bilo sačuvati živce. Upravo iz tog razloga se uvijek okretala društvu i pozitivnim ljudima na bojištu. Posljedice sudjelovanja u Domovinskom ratu tek sada počinje osjećati. Kako kaže, to tek sad izlazi, a najviše je žao njene djece, jer nekada vikne na njih bez razloga. Jako malo govori djeci o tome što je rat i da im je majka bila sudionik. Izjavila je, bolje ne miješati djecu u rat, neka slobodno žive svoje živote. Što reći za zaključak? Domovinski rat je bio obrambeni rat u kojem se Hrvatska branila od agresora. Prve hrvatske vojne formacije sastojale su se od dragovoljaca. Među dragovoljcima koji su odlučili braniti svoju zemlju, našle su se i žene. Žene u Domovinskom ratu u hrvatskoj znanstvenoj historiografiji nisu obrađivane. Karakteristika svih intervjuiranih žena je ta da su išle u rat sa srcem. Njihova nevjerojatna hrabrost se očitovala u dvije činjenice. Prva je ta da su svjesno išle u rat, iako su puno više ranjivije od muškaraca, jer su općenito slabije, a nisu prošle ni vojnu obuku. Druga činjenica sastoji se u tome da je osim mladih djevojaka bilo i žena, prvenstveno majki, koje su bezuvjetno ostavljale svoju djecu, svoju obitelj, radi davanja osobnog doprinosa za obranu svoje domovine. Prije kraja svog izlaganja voljela bih vam još pustiti intervju koju sam napravila sa pokojnom Slavicom Pruškar. Intervju, znači to je usmena povijest i to je razlog zašto nam je sada krajnje vrijeme da se svjedočanstva prikupe i da nam ostanu za uspomenu i za obrađivanje. I one beberove i da minutu, ne znam, da prestane. Činilo mi se ono između onih granatiranja, minuta jedna, činilo mi se 5 sati ovog psihičkog odmora. Imala sam osjećaj da ako ću to tim tempom nastaviti, da možda više ni ja neću moći psihički izdržati. Zaista je bilo perioda. Jer to je non stop lupalo, non stop. Pa mi se zapali sanitetsko vozilo, ne možete ga ti sakrit, pa ga makni, pa ne znam, pa izađemo van, pa sam Bog nas čuva, zapravo izađem van, gori mi vozilo, ćemo ga, gasto, ne znam, neposredno pred nas padaju geleri, ne znam, evo, ja samo kažem, milion situacija gdje je eventualno čovjek zbog nesmotrenosti mogao, evo, poginuti. Tako da sam ja rekla, ja sada odem u rat, sada ovog trenutka, ja bi odmah poginula. Zašto? Zato što sad sve znam. Onda nisam, ne znam. Eto, zaista. To sam možda još htjela pitati, znači danas kako gledate na to 91. na taj vaš odlazak, da li bi to sve isto ponovili ili... Uvijek kažem, što se tiče politike i odnosa prema hrvatskim braniteljima, ne. A što se tiče, zašto bi ponovo to ponovila? Zbog svojih tih suboraca i dečki. Isto bi ponovo bi otišla dragovoljno, ponovo bi bila s njima ili s drugim tim koji su bili dragovoljci. Dakle, ponovo. Mi se znamo ljuti puno puta pa reći nikad više ne bi. Ali ne, sigurno bi. To je... To ostane u čovjeku. Zadnje pitanje koje sam ja još smislila, još ako nešto imate... mislim da je to to. Da, mislim da je to to. Ne, žao mi, imam baš ovdje 2 slike. Evo što je zanimljivo. Ja sam uvijek skeptik kad mi neko donese album slika. Jer ja znam da je nemoguće bilo slikati se na prvoj crtigodišnjici. Dakle, doslovce 2 slike s ratišta, i to jedna iz Pivara i jedna iz Gorice. Nijednu više sliku ja nemam. Kada mi neko donese album slika, ja se zgrozim.
Je li nemoguće bilo slikati u tim takvim uvjetima? Tako da se malo ljutim na neke kada gledne ovdje, gledne ovdje. Ovo je dosta, ovo je nekako ukratko. Ja naprosto ti događaj toga svega što se je događalo od same prehrane. Zanimljiva je recimo jedna priča da smo dobili nije bilo moguće hranu dostaviti kuhanu, jel? Ko će to nositi tuku sa svih strana po onom blatu. Nego smo dobivali recimo ove mesnu konzervu vrbovca koja je bila strašno masna i ribica. I sada dojadilo nam je to, nismo mogli više jesti i onda jednom prilikom su se našalili, mogli bi to nekako na štapiće pa malo na žar. Meni su se tad smijeli, ja nešto zamišljena bila, držim ja to na štapić, od jedan put se oni smiju, ja vidim zašto se smijete, ostali prazan štapić. I to su zgodni ovako sitnice. Onda su našli malo psića pa su mu crtali crveni križ da je bio pivara na dolu. Moj psić. Onda, mislim, takvih je bilo tih slatkih stvari, tih stvari koje se ne mogu prepričati, koje se ne mogu, ja ne znam, meni je to tako teško. Kako su se oni trudili da meni čizme, jer nemam tako veliku nogu ili polnu blatu, sam morali mene neke gumene čizme, pa je bilo to novi na milion. Pa mi čizme ostane u blatu pa se smiju, pa mi zađe noga, mislim i da, to je bilo na fantastično nešto. Ja kažem, to bogatstvo mojeg sudjelovanja, niko ne može i to moje, to što sam ja prošao, to je jedino bogatstvo koje imam, koje mi nikad niko i nikom nikada neće moći oduzeti. Strašno sam ponosna na to. Strašno sam ponosna. Zaista, ne znam, nema. Niti prijašnji moj život ne obiluje sa takvim dobrim i pozitivnim iskustvom, niti sadašnji kao taj period. Znači, možete reći da je taj period obilježio vaš život. Moj život, svakako. Eto, to bi bilo to. Evo ga, prvim dijelom smo ovdje tribine završili, pa ćemo jednu kratku pauzicu napraviti, pa ćemo onda nastaviti. Pa nastavljamo dalje sa našom tribinom. Sljedeći govornik, odnosno govornica, bit će nam gospođa Ljiljana Canjuga, koja će nam predstaviti različite aspekte problematike žene vojnika, pravni, kulturološki, sociološki, ekonomski. Pa evo par riječi o našoj govornici Ljiljani Canjuga. Diplomirani socijalni radnik, supruga majka djevojčice, umirovljena satnica Hrvatske vojske, ratni vojni invalid, djelatni časnik 91-96, dragovoljka za proboj do Vukovara, ranjena na Božić 91. u Vinkovcima, sudionik Bljeska i Oluje. 2014. završila medijaciju, certifikat Mirovna akademija. 2009. član savjeta za razvoj CDA civilnog društva, Vlade Republike Hrvatske od 2010. 2013. sektor Udruge Domovinskog rata, član SRAZ-a, savjeta za rad, aktivno starenje i zapošljavanje pri Ministarstvu rada i mirovinskog sustava 2013. volonter, aktivna u civilnom društvu 2005. kao član Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske, podružnica grada Zagreba do 2011. Glasnogovornica kluba žena branitelja Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Hrvatske od 2011. tajnica organizacije ispita, 2007-2008. diploma Centra mirovnih studija Mirovni studij u godini 2007-2008. Pa Ljiljana, lijepo molim, mikrofon je tvoj. Hvala. Ja najviše volim isticati da sam supruga i majka. To je zapravo najveće postignuće koje je bilo i najteže odraditi i još uvijek traje i još uvijek se borimo da to zaista bude onako kako bi trebalo biti. Ovo ostalo je manje više prošlost, a čuli ste kroz kulturu sjećanja i pamćenja da u prošlosti odabiramo one momente koji su za nas bili najteži ili najljepši.
Moja tema nije toliko zanimljiva kao što su moji prethodnici imali mogućnosti da kroz svoje osobna sjećanja ili kroz sjećanja zapravo svojih postrojbi daju jedan djelić prikaza identiteta žene. Mene je zapravo, zahvala za nezahvalnu dužnost, a to je da ja trebam govoriti o identitetu braniteljice. Prvo, identitet braniteljice, odmah da nam bude jasno, ne postoji. Prvo ćemo govoriti o tome što je to zapravo žena. Da li je žena biološka činjenica, pa je nju gledamo kroz spol, ili je moramo gledati kroz rod, odnosno kroz posao koji se bavi ili kojim se želi baviti. Znači, kad gledamo kroz spol, to je nešto što smo dobili od prirode. Spol se danas može promijeniti, ali to su izuzeci koji ne čine pravilo. Spol dobivamo rođenjem i nosimo ga cijeli život. A rod su zapravo društveno konstruirane uloge koje su nam nametnute, koje mi prihvatimo ili se protiv njih cijeli život borimo. Identitet žene sastoji se od niza identiteta. Ona se uvijek nalazi između rada i porodice, između obitelji i onog vanjskog i onog privatnog. Teško je ponekad iznivelirati šta je važnije jedno od drugoga, ali nekako ona uspijeva održati balans i održati obitelj. Onaj nukleus društva, obitelj, to je zapravo žena i ostali članovi. Ono što je najveća motivacija žena za sudjelovanje u ratu je bilo što prije postići mir. One u svim ratovima do sada se tretiraju kao popuna mjesta u smislu nedostatka ljudskih resursa, odnosno muškaraca. Kao nema dovoljno muškaraca, pa ajmo to popuniti sa ženama. Međutim, iza ratova jednostavno one ostaju nevidljive. Pamti se samo muškarci, pamti se samo bitke, pamti se samo njihove pobjede i zato volimo govoriti o tome da je povijest koja je vidljiva, vojna i politička. Vojna u onom smislu da su bitke preuzele ono što je temeljni identitet rata, cilj, sudionici, sredstva, a politička da se uvijek u vidljivosti ostavlja ono što odgovara trenutnoj politici. Velike su razlike između toga kako vojnik gleda na rat i na mir, a kako civil. Vojnik kad sanja o ratu, on sanja o miru, a o miru sanja o ratu. A civil u svemu tome vidi samo gdje je tu moj interes. U onome trenutku kad prestanete biti vojnik, vi ne postajete civil preko noći, vi postajete veteran. To je obilježje koje zapravo nosite ostatak svog života. Sa više ili manje uspjeha imitirate status civila i s time se snalazite, na taj način ste prihvaćeni od društva ili odbačeni. Ono što je bitno, u miru ne prestaju borbe za ono što mi smatramo da je bitno za naša postignuća. Žene i muškarci različito gledaju postignuća. Ženama je postignuće održivi mir, pravedni mir, mir koji može se prenijeti na djecu, na buduće generacije. Za muškarce je pojam časti taj koji ocrtava kakav mir treba biti. On govori o pobjedama, porazima, poginulima i o tome da smo mi obavezni plaćati određene cijene. U tom se značajno razlikuje polazište muškarca od polazišta žena. Ono što je za muškarca isto tako bitno je, a gdje si ti bio? Da li si bio u borbenom sektoru ili si bio u neborbenom sektoru? Gdje si bio 1991. i što si radio 1991. To je gotovo konstrukt koji će prije ili kasnije ući u Ustav. Znači, identitet branitelja nekako smo prihvatili sami po sebi da se gleda kroz broj. I onda se već godinama zapravo natječemo u tome da li je bilo 500.000 ili ćemo se pozvati na 330.000 o kojem govori predsjednik Tuđman 96. kao mobiliziranim osobama, ili ćemo zapravo osporavati taj broj jer unutra u tom broju i nisu veterani, već su pripadnici oružanih snaga koji nisu nužno vojnici. Znači, taj dio očigledno
Nitko veterana ne pita da li mu je nešto prihvatljivo ili nije prihvatljivo. To je dio koji će definirati državna politika. To je potvrdilo i mišljenje Ustavnog suda koji govori da je pravo svake države da definira početak i kraj rata, da definira ciljeve, identitet rata kroz sudionike. Znači, kad govorimo zapravo o braniteljicama, onda moramo poći od toga da se tijekom cijeloga rata i u poslijeratnom razdoblju, pa i danas, mi zapravo kompariramo u odnosu na muškarce. Znači, ženski i muški rod se komparira kroz sposobnosti. I po tome rod pokriva spol, jer zašto bi se mi morali komparirati sa muškarcima? Mi se možemo komparirati kao osoba sa osobom. Svaka osoba ima svoje kvalitete, svoje značajne osobine, svoje znanja, svoje mjesto u društvu i kroz to postoje usporedbe koje su prihvatljive. Međutim, usporedbe po spolu zapravo u suštini nose sa sobom diskriminaciju. Kada govorimo o ženama vojnicima, onda govorimo ne o vojnikinjama, već žena vojnik. To je dvojni identitet koji možemo reći da do 2005. je bio čak i na simboličkoj razini samo muškarci. Naime, izražavanje je bilo u muškom rodu, činovi su bili u muškom rodu, svijest o sebi kao pripadniku jedinice bila je zapravo o tebi kao ratniku, vojniku, netkome tko je tu jednak kao ostali. Međutim, suština je o tome da li je postojala svijest o tebi kao ženi. O ženi koja se našla negdje u bespućima, u ratu, koja pokušava dati sve o sebi, koja ima motivaciju da se što prije živa vrati svojoj kući, ili o osobi koja razmišlja o vojsci kao profesiji, što je u biti zapravo te rodnog konstrukta. Prava braniteljice zapravo počinju se definirati tek u zakonu od 2004. godine. Ona se definira kao osobe koje nisu imale obavezu sudjelovanja u pričuvnom sastavu ili nisu regulirale vojnu obavezu. Međutim, taj dio odredbe ne odnosi se samo na žene, odnosno braniteljice, već se odnosi i na strance, maloljetnike i invalidne osobe. Braniteljice se ne izražavaju niti rodnom oznakom branitelji kroz braniteljice. Zapravo, Zakon o pravima branitelja i članovima njihovih obitelji je jedini zakon koji nema tu obavezu da se zapravo osobe unutar tog zakona tretiraju jednako u oba spola. Znači, jedan od bitnih, rekli smo, identiteta branitelja ili braniteljica je broj. Kada govorimo o braniteljima, unutar tog identiteta je izuzetno bitno kako si ti postao, znači, branitelj. Tako se razlikuje status dragovoljaca od ostalih. Prema statistici, broj dragovoljaca je 157.000. Braniteljica je 7.900. To zaista je ogroman nesrazmjer. Međutim, moji prethodnici već su rekli da nije postojala mogućnost da zapravo braniteljice postanu članice oružanih snaga samo tako, preko noći. Zakon o obrani koji je preuzet iz bivše države do donošenja novog 1992. zapravo je govorio da žene mogu postati pripadnici oružanih snaga ukoliko imaju navršenih 21 godinu života do 50 godina starosti i ukoliko nisu trudne, nemaju djecu dobne skupine do 7 godina, u kasnim novelama zakona je to bilo podignuto do 10 godina, i ukoliko imaju vojnu evidencijsku specijalnost, kako se to tada zvalo, danas se to zove vojna popisna, koji su od interesa za vojne službe. Vez se dobivao zapravo kroz regrutaciju i kroz novačenje. Znači, to je na simboličkoj razini bilo dozvoljen pristup žena u vojsku, međutim, u stvarnosti on se nije mogao odraziti. U odnosu na sudjelovanje žena u Domovinskom ratu moramo razlikovati zapravo dvije istovremene dimenzije. Znači, imamo žene u područjima koje je rat zahvatio i žene u gradovima koje pokušavaju ući i sudjelovati u oružanom otporu protiv agresora. Tamo gdje ih je rat zatekao, ili su bile obuhvaćene općom mobilizacijom, kao što je recimo područje Vukovara, Vinkovci i istočne Slavonije,
i u odnosu na gradove gdje se zapravo javljaju u svoje mjesne zajednice, stavljaju na popise dragovoljaca, najčešće raspoređuju u civilnu zaštitu, te zapravo imaju osjećaj da doprinose, možda manje nego što su planirale, ali da su tu i pomažu na ovaj ili onaj način. Karakteristika postrojbi koje su zapravo bile, znači postrojbe domobranske i pričuvne kao domicilne postrojbe na područjima zahvaćenim ratnim vihorom je da su one gotovo obiteljske. Osim žena, to su muževi, djeca, šira rodbina, zapravo cijele obitelji sudjeluju. I onda je teško u tim područjima zapravo jasnije razdvojiti motivaciju žena da sudjeluju u ratu, osim čiste motivacije ja spašavam svoj dom, ja se borim za svoje dvorište, ja se borim za svoju obitelj. Dok kod žena u gradovima koje zapravo nisu zahvaćene, znači direktnim ratnim djelovanjima, vidimo motivaciju koja kaže ja posjedujem znanje sa kojim želim doprinijeti da se rat zaustavi. Naravno, svima je poznate i aktivnosti vezano za bedem ljubavi i ostali aktivnosti žena koje prvo pokušavaju mirnim prosvjedima i apelima zaustaviti rat, ali kad to ne ide, naravno, primaju se oružja i na taj način daju svoje doprinose. U odnosu na strukturu broja, govori se o 22.244 žene. Međutim, unutar toga ima oko 6.500 žena pripadnica MUP-a, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno redarstvene snage gdje su prije rata normalno u okviru policijskih aktivnosti bile i žene. I imamo preko 14.000 žena iz sustava obrane. Registar branitelja zapravo je objedinio i jednu i drugu brojku i on obuhvaća znači dio tih policijskih snaga do 96. kad dolazi do potpunog razdvajanja između sustava Ministarstva obrane i Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što je zapravo bitno u svemu tome je što su braniteljice ostale nevidljive kao i njihove prethodnice za vrijeme ostalih ratova. Ta ženska dimenzija ratova jednostavno je izgubljena tijekom vremena. Znači, Izabela vam je rekla, mi od krpskih ratova, balkanskih, Prvog svjetskog, Drugog svjetskog, nalazimo podatke o sudjelovanju žena u postrojbama i u ratovima. Međutim, to sudjelovanje mi zapravo tumačimo iz posrednih izvora, kroz fotografije, zapise sjećanja, nešto što nema kao službena politika, kao službeni broj. Žene jednostavno utapaju se u identitetu vojnici i nema ih, kao da nikada nisu bile, kao da se nikada nisu dogodile. Ono što postoji opasnost u rodu koji pokriva spol je zapravo da žene počinje to tretirati kao nešto potpuno normalno. Kao da je normalno da su oni branitelji. Kao da je normalno da zapravo, eto, tamo su bile, dali su svoj doprinos, nastupio je mir i sada, a šta sad? Šta ja sad tu trebam? Što se od mene očekuje? Šta bi ja sad zapravo nešto trebala napraviti? Ali zaboravlja se da u okviru ovog Međunarodnog dana žena što je bitno? Da žene otvaraju put drugim ženama. Da je postignuće braniteljica, osim postignuća zapravo zaustavljanja agresije na Republiku Hrvatsku, oslobađanje okupiranih područja, definiranje Republike Hrvatske pod određenom političkom odnosu i to da su žene postigle pravo na sudjelovanje u Hrvatskoj vojsci. Da im je otvorena još jedna sfera rada. Ono što su nam feministice dale je da zapravo moramo raditi do 67. godine, što nije baš dobro, ali ono što smo mi njima dali je zapravo ta puna ravnopravnost koja će ostati zapamćena i kroz naša sjećanja, i u papirima, i u zakonima, i to je nešto što ćemo zapravo prenijeti i budućim generacijama kao naš direktni testament. Ja vas više ne bih gnjavila sa
svojim prezentacijama, već bi samo se osvrnula na jednu bitnu stvar. Žene drugačije gledaju ratove, imaju drugačije poimanje vrijednosti i sustave za koji se zalažu. Njima nisu bitna odličja, nisu im bitni činovi, nisu im bitne spomenice. Bitno je da su bile tamo i da su dali svoj doprinos. I to je jedna od ključnih razlika između muškarca i žene kao pripadnika oružanih snaga. Ta razlika zapravo djelomično je prikazana u onim stavovima dočasnika i časnika koje ste imali prilike vidjeti dok je Bruno izlagao. Ti stavovi zapravo govore o motivaciji žene da ostanu u okviru vojne službe. Ne o motivaciji da sudjeluju u ratu. Ta motivacija je neupitna. I jedina motivacija što su one tamo je čisto domoljublje. Znači, osloboditi domovinu, stvoriti mir. Broj poginulih žena razlikuje se u odnosu na različite izvore. Prema Živiću, znači podacima iz 2005. govori se o 103 žene. Od prošle godine, prema podacima iz Ministarstva branitelja, govori se o 123 žene. Mi ne znamo što donosi konstrukciju tog broja. Gdje je nastao taj broj od 20? Pretpostavka je da se radi o smanjenju broja iz kategorije nestalih, te onda kroz to zapravo da su oni promijenile svoju strukturu broja, znači premještanje iz jednog broja u drugi. Međutim, ako se to jasno ne izrazi kod onoga koji zapravo interpretira brojeve, može doći do zbunjenosti. Životna dob žena koje su sudjelovale u Domovinskom ratu je, znači, poginule u Domovinskom ratu je od 19 godina pa sve do 79. Podsjećam da sam rekla da je mogućnost sudjelovanja žena bila vezana sa 21 do 50 godina. Podaci i istraživanja koje provode maloljetni dragovoljci pokazuju zapravo da je bilo djevojčica od 14 godina koje su na područjima opće mobilizacije sudjelovale u Domovinskom ratu. Ja sam tamo. Drago nam je. Gospođa Mađa. Iz Vukovara. Da. Horvat, ne, kako ste rekli? Mađar. Ne, Horvat. Od Mađara supruga, da. Da. Hvala. Znači, kad govorimo brojčano, statistički, imamo grozne neujednačenosti jer zapravo brojevi postaju sami sebi svrhom. Ljudi jako teško pamte brojeve i zapravo skloni smo zaokruživanju brojeva kao da se ne radi o ljudima, već o krumpirima, pa tako i svejedno da li ih imaš 6.695 ili ih imaš eto tako 7.000. Da li ih imaš 7.666 ili kažeš pa bilo je 8.000. Znači ta naša sklonost za okruživanjem brojeva doprinosi ili njihovom preuveličavanju ili smanjenju. Međutim, kad govorite o posljedicama Domovinskog rata, o poginulima i nestalima ili invalidima, onda je potrebno biti užasno precizan. Zato što se radi o živim ljudima ili obitelji koji su nadživjeli nekoga. Oni imaju imena i prezimena i njima je užasno bitno da budu spomenuti, da budu vidljivi, da jednostavno njihova žrtva ima smisao. Znači, ono što bi trebali obratiti pažnju kod svih brojeva je zapravo dobivati točan izvor podatka i interpretaciju kako se došlo do toga podatka prije nego što se zapravo krene u prezentaciju toga. Govori se, prema najnovijim podacima, znači 2013. godina, da je bilo 23.080 žena, 127 ih je poginulo, a 1.113 žena je ostalo trajnim invalidima. Znači, već smo izrazili sumnju u te brojke, jer ih nismo dobili sa službenih stranica. Naime, Ministarstvo branitelja na svojim službenim stranicama nema običaj imati brojke o kojima svi vrlo rado pričamo, vrlo ih rado interpretiramo i vani nas često pitaju za njih. Prema podacima o suicidima, koji su uvijek tamna brojka,
Naime, mnoge herojske smrti su zapravo suicidi sa različitom motivacijom. Mnoge nesreće sa nejasnim uzrokom mogu biti, a i ne moraju biti suicidi, jer ih uvijek interpretiramo iza nekoga događaja. Znači, da bi imali jasnoću što je to zapravo suicid, moramo imati pokušaje suicida koji nisu uspjeli ili oproštajna pisma gdje nam je jasno naveden motiv. Sve ostalo mi iza nekoga interpretiramo i tu trebamo biti izuzetno oprezni. U odnosu na to što smo zapravo u kampanji za vrijeme MOPS-a doživjeli je da su mediji bili najviše optuženi za povećanje suicida kod branitelja jer se ukazalo da je stopa braniteljskih suicida da se povećava u izbornim godinama. Da li je to krivnja medija ili je to kriva interpretacija određenih političkih izjava koja možda iscrpnuti iz konteksta ili sa nejasnom motivacijom mogu itekoliko izazvati kod poljuljanih osjećaja sindroma ogorčenosti koje se javlja zapravo iz svih stresova civilnog života, da li je to bio okidač ili ne, to je užasno teško nakon događaja interpretirati. Ono što moramo znati je u okviru grada Zagreba 12,84 je počinjeni suicida od svih, znači na cijelom području Republike Hrvatske. Ali u toj interpretaciji gradovi i u ostalim dijelovima populacije značajno utiču na to da se više vrše suicidi u gradovima nego na područjima, znači selo, manji gradovi, naročito manje na moru, više u planinama i u ravnicama. I to su te interpretacije koje moramo osvijestiti, ali ono što je najbitnije znati, suicidi su manji ne zbog toga što se radi o gradu, već što su različiti kohezivni elementi na manjim područjima. Ljudi se bolje znaju, ljudi više komuniciraju, suosjećajniji su jedno prema drugome. Imaš se kome obratiti, što je izuzetno bitno, naročito za ranjivu skupinu kao što su branitelji. Ono što se događa sa invalidima je zapravo najčešće u tome da su prepušteni sami sebi. Udruge invalida brinu se o svemu, ali najmanje o statusu svojih članova. I to postaje problematično u onome trenutku kada politika u okviru djelovanja udruga se počinje baviti politikom, a ne zapravo statusnim problemima svojih članova. Broj invalida u Zagrebu nije velik. Zagreb zapravo prati u odnosu na strukturu brojeva 1/3 ukupnog brojeva i branitelja i invalida. Što je zapravo logično, jer je i sa 1/3 grad Zagreb i u broju stanovništva u odnosu na Republiku Hrvatsku. Najčešće dijagnoze na bazi invaliditeta su zapravo PTSP kao posljedica zarobljavanja i ratne traume. Znači čak 32,2%. I sad bi se čovjek pitao kako to ono u gradu Zagrebu, pa zarobljavanje i ratna trauma. Pa di su tu bili ti Zagrebčani? Pa Zagrebčani su bili na svim ratištima Republike Hrvatske, a i šire. Zagrebčani su postali i prognanici koje je Zagreb prihvatio. I to ne treba zaboraviti kada se razmišlja o tome i o brojevima u okviru grada Zagreba. Tijekom rata, znači, ako nastavimo se služiti s brojem od 127, poginulo je 127 žena, a kao trajni invalidi ostalo je njih 1113. Prema zadnjoj tribini ili okruglom stolu koja je bila u Vukovaru, zahvaljujući angažmanu udruge vukovarskih braniteljica i gospodina Raheka, sudjelovalo je, ima evidentirano imenom i prezimenom 400 žena koje su zapravo dobile status braniteljica zbog svog sudjelovanja u okviru obrane Vukovara.
I sad je zbunjujuće za mušku populaciju kako sad 400 žena, a 1600, kaže Borković, branilo je Vukovar. Ono što je bitno znati je da zapravo Ženevska konvencija kaže da je vojnik, osim onaj koji je evidentiran u vojnim evidencijama, i onaj koga kao takvoga tretira neprijateljem. Znači, dovoljno je da te neprijatelj tretira zato što si imao dio uniforme ili te je on optužio da si bio pripadnik vojske, pa da dobiješ status hrvatskog branitelja. Već sam rekla, braniteljice su otvorile put ženama da zapravo se mogu, žele li to ili ne, koristiti mogućnosti ulaska u vojnu službu. Norveška je zapravo prva država Europske unije koja je uvela obaveznost vojnog roka. Ona je to uvela 2013. ne zato što je ona vodeća u okviru ravnopravnosti, jednakosti i otklanjanja pristupačnosti u odnosu na spol i rod, već zato što jednostavno je potreban resurs. Znači, oružja su postala toliko laka da nije više potrebna fizička snaga da bi se sa njime moglo rukovati. Potrebno je samo znanje, vještine koje se postižu obukom. Žene time postaju resurs na koji se može računati. Nažalost, taj resurs u Sierra Leone i ostalim područjima postaju i djeca. Stoga, kad govorimo o postignućima i o tome trebaju li žene biti u vojsci ili ne, zapravo prepustimo to njima samima. Ono što je bitno je da ne idu po kvotama, već zato što to žele i što to osjećaju kao područje u kojima postoji izazov kojim se oni žele baviti. Mislim da mi kao braniteljice smo im dovoljno dali prostora da se izbore za to. U odnosu na muški i ženski PTSP postoji isto tako razlike koje proizlaze iz biološkog i iz tog dijela kulture u kojem je žena živjela, znači ono što bi se reklo rodnoga konstrukta. Kod žena je različito u odnosu na muškarce zato što postoji vrlo visoka destimulacija simptoma. Različiti su razlozi za to. Znači, to je strah od stigmatizacije, jer smo u odnosu na privilegije samo slušamo pravi, krivi, lažni, kao da smo bižuterija. U odnosu na mogućnost gubitka karijere, ukoliko bi se označilo da ima simptome iz područja PTSP-a, to je strah od gubitka djece ukoliko se radi o samohranoj majci, jer postoji vrlo vjerojatno mogućnost da se, znači, djeca stave pod naziv Centar za socijalni rad, kao i strah od iskazivanja slabosti, jer eto, stalno moraš biti hrabar, stalno nekome moraš dokazivati da ti možeš i stalno se kompariraš ne sa istima kao ti, već sa nekim koji je suprotnog spola, samo zato što je suprotnog spola, što je potpuno bespotrebno i nelogično i zapravo odudara od temelja ravnopravnosti, a to je da se kompariraju osobe, a ne spolovi. U odnosu na PTSP postoji isto tako stigmatizacija. Paradoks je da zapravo osobe koje imaju neko bitno obilježje, a postali su ministri koji se bave braniteljima, zapravo su unazadili položaj branitelja. Tako, na primjer, gospodin Njavro, koji je bio, znači, liječnik u Vukovarskoj bolnici i bio je ministar koji je vodio sektor branitelja, govorio o PTSP-u kao dijagnozi koja je eto nemoguća u Domovinskom ratu, jer mi Hrvati navikli smo imati burnu povijest, kroz tu burnu povijest stekli smo prirodnu otpornost i zapravo u obrambenom ratu sa jasnim ciljevima i jasnom motivacijom ne može se imati PTSP. Jer što je zapravo PTSP? Doli sami strah. Znači, kad tako nešto izgovori liječnik, onda zapravo velika većina to prihvaća, zaboravljajući da je PTSP dijagnoza koja je zapravo od 89. ušla u dijagnoze kao i bilo koja dijagnoza, kao da govorimo o dijabetisu ili bilo čemu drugom. Kad definiramo tko je zapravo bio hrvatski branitelj, znači kako je država definirala
da je branitelj, onda se moramo vratiti u zakon iz 1994. koji je prvi zakon koji definira status hrvatskog branitelja. Znači, to je zakon koji je donešen još za vrijeme rata. On ga definira kao pripadnika oružanih snaga, pripadnika MUP-a te dragovoljca i govori o tome, određujući vremenski okvir, kao početak 30. svibnja 1990. Sljedeći zakon koji je donešen već 2 godine iza toga govori o hrvatskom branitelju kao dragovoljcu, znači pripadniku sad već oružanih snaga, Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova, koji organizirano sudjelovaju u obrani neovisnosti, teritorijalne cjelovitosti i suvereniteta RH u bilo kojem razdoblju, ali između 30. svibnja 90. i 30. lipnja 96. Definirati rat je užasno bitno. Definicija od kada do kada je bio rat govori nam koji zločini su ratni zločini, koja prava na bazi tužbe ćete moći ostvariti jer ste definirali točan početak i točan kraj rata. Koja prava ćete moći ostvariti na bazi unovčavanja police osiguranja, jer nam police osiguranja ne prihvaćaju rat, ali prihvaćaju neke druge stvari ukoliko su iznad tih datuma. Država Republika Hrvatska nije definirala u zakonu ili u aktu pravne snage kad je počeo, a kad je završio rat. Pravni stručnjaci govore da je dovoljno da je u bilo kojem zakonu definiran datum od kada do kada. Povjesničari se s ovim datumima ne slažu kao početak i kao kraj rata, polazeći od toga kada su bili oružani sukobi ili kada su bili zapravo sukobi većih razmjera koji se mogu podvesti pod početak rata. Statut ICT-a, znači vezano za kategoriju ratnog zločina sa snagom interesa međunarodne zajednice, definira 1.1.1991. Ova zbrka u pravnim propisima zapravo ne ide u korist braniteljima i donosi im veliki status pravne nesigurnosti. Zakon iz 2001. donio je novost u određenju pojma dragovoljac. U okviru identiteta branitelja, rekla sam, vrlo je bitno taj pojam dragovoljac. Znači onaj koji se odazvao bez mobilizacijskog poziva, koji se dobrovoljno odazvao zovu domovine, a tek onda nije čekao doma da ga se pozove, da mu se dodijeli puška ili već kako je išlo kod mobiliziranih. Dragovoljac kroz zakon se definira kao branitelj, ali kao i pripadnik naoružanih dragovoljačkih odreda Narodne zaštite, OS-a, pričuvnog sastava MUP-a, koji su dragovoljno od 1991. što znači tumačimo od 1.1.1991. do 15. siječnja 1992. sudjelovali u obrani suvereniteta Republike Hrvatske, odnosno da dragovoljno se odredili u određenom vremenu. Daljnji zakoni zapravo nam proširuju krug osoba u statusu branitelja. Ali nam uvode novinu koja je vrlo bitna. Govore najmanje 5 mjeseci do 24. prosinca 1991. organizirano sudjelovali u obrani neovisnosti, teritorijalne cjelovitosti, odnosno suvereniteta RH. Znači ponovno nije definirano to kao rat, već širo poimanje rata u širem smislu, ne samo znači u okviru oružanog sukoba. Dragovoljac definira se kao branitelj koji sudjeluje u obrani suvereniteta 100 dana do 5. kolovoza 90. odnosno u bilo kojem razdoblju do 15. siječnja 92. gdje i 30 dana ukoliko nije imao obavezu, nije imao vojnu obavezu, odnosno nije mogao biti u pričuvnom sastavu ili nije prethodno regulirao obavezu služenja vojnog roka. Ovdje, kroz sve ove zakone, znači od 1994. do 2004. je izbjegnuto poimanje jedne bitne dragovoljnosti, a to je potpis ugovora gardijskih brigada. Radni odnos i dragovoljni odnos sam po sebi. Znači, u okviru oružanih snaga mi imamo još jednu kategoriju koja je zapravo propuštena ovdje definirati ili je definirana na nejasan način.
zapravo bi je mogli kroz gardijske brigade tretirati kao osobe, znači, koje su sudjelovale organizirano u određenom vremenskom okviru, a bez statusa dragovoljca. Što bi bilo potpuno pogrešno tumačenje, jer, velim, radni odnos je dragovoljni odnos po sili ostalih zakona. Ono što je bitno za identitet je, znači, pitanje broja. Svi se samo pozivamo na to da li je 500.000 branitelja velik ili mali broj. I svi se pozivaju zapravo na govore predsjednika Republike dr. Franje Tuđmana, koji u stanju izvještaj stanje države i nacije zapravo daje podatke koliko čega mi imamo tada na raspolaganju. Znači, ovi podaci koji su nam trenutno na displeju, to su zapravo iz izvješća predsjednika Republike Hrvatskom saboru i datiraju od 22. prosinca 1994. godine. On govori, znači, o datumima kada su ustrojene postrojbe i o datumima kada zapravo počinje se tretirati kao posebne postrojbe Hrvatske vojske i poseban pojam domobranstva. Znači, identiteti ratova se uvijek gledaju kroz sudionike, kroz cilj i kroz posljedice. Kad veteran i veteran razgovaraju međusobno, oni mogu razgovarati o svemu, osim o cilju rata u kojem su sudjelovali. To proizlazi iz toga što vojnik ne odlučuje sam hoće li sudjelovati u ratu. On poštuje zapovjed koju mu govori državna politika. Pojam dragovoljac i pojam branitelj će umrijeti s nama. I za nas, i za naše generacije, toga naprosto neće biti. Već sada pojam dragovoljac vani se prevodi kao volonter, što potpuno izlazi iz strukture sadržaja toga pojma. Za spomenik ženama braniteljicama i ženama žrtvama u Domovinskom ratu i za muzej suvremene povijesti u kojem bi istaknuto mjesto i to ne samo kroz povijesne podatke, već i kroz oralne povijesti pripadalo Domovinskom ratu. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujemo Ljiljani Canjigi. Kao što vidite, stručnost i kompetentnost teme je velika i uvijek ćemo jedan dio tribine posvetiti jednom tom stručnom pristupu pitanje dragovoljaca, pa kako smo i s vremenom pri kraju, ja sam rekao da ću za kraj ostaviti jedno pismo gospođe koja nije bila u mogućnosti zbog zdravstvenih razloga prisustvovati ovoj tribini, ali evo jedan njezin pozdravni dopis zapravo ukratko i zaključuje ovu našu tribinu, pa ću ja biti slobodan ga u cijelosti i pročitati. Odnosi se na gospođu Mariju Alvir. Prije svega zahvaljujem na pozivu na tribinu na koju bi se rado odazvala, no nažalost zbog bolesti nisam u mogućnosti doći te se ovim putem ujedno ispričavam. Također želim vam uspješnu tribinu i nastavak rada napose u domeni očuvanja vrijednosti Domovinskog rata, te u tom smislu upućujem i sljedeću poruku. Domovinski rat najteže je, ali najsvjetlije te ujedno najvažnije razdoblje novije hrvatske povijesti. Svi koji su imali priliku i prihvatiti izazov, biti aktivni sudionici tih dana i godina bola i patnje, ali i ponosa i slave, zaslužuju posebno mjesto u našoj povijesti. To su prije sve hrvatski branitelji, napose dragovoljci Domovinskog rata, među njima bilo je mnogo žena. Pripadnica slabijeg, nježnijeg spola, koje su dokazale i pokazale da su spremne braniti svoj dom i po cijenu vlastitog života. Sjetimo se majki koje su na samom početku rata spašavale svoje sinove iz JNA, odvažno se suprotstavljajući generalima te agresorske vojske. Njihova hrabrost proizašla iz ljubavi, baš kao što je hrabrost mnogih branitelja proizašla iz domoljublja. Neka nam bude trajni uzor. Stoga neka se vječna slava i hvala svima koji su bili spremni na žrtvu za sve nas i djecu naše djece, a hvala i svima onima koji promiču istinu i čuvaju uspomenu, da se ne ponovi i nikad ne zaboravi. Srdačan poziv, Marija Alvir.